strane, ovdje sa kvarnerske strane. Sve vas od srca pozdravljam, dame i gospodo, i drago mi je evo što smo danas na ovaj prekrasan dan ovdje, ponovno na lokaciji blizu tunela Učka, gdje smo prošle godine, negdje pred kraj godine, probili drugu cijev tunela Učka i gdje zapravo se ostvaruje jedan veliki, sve te tri dionice, 600 milijuna eura. To predstavlja najveći projekt, kad gledamo u cestovnoj infrastrukturi, veći od Pelješkog mosta, i tu moram naravno zahvaliti i Bina Istri, naravno i svim kolegama u vladi, predsjedniku vlade, jer smo dali punu podršku realizaciji pune integracije Istre, kad govorimo o cestovnoj infrastrukturi i završetku Istarskog ipsilona u autocestovni sustav Republike Hrvatske. Lijepo pozdrav svima. Nakon ovog svečanog otvaranja, odnosno obilježavanja otvaranja radova na dionici tunel Učka Matulji, želim zahvaliti naravno evo Primorsko-goranskom županu i Istarskom županu s kojim sam danas ovdje zajedno i naravno Bina Istri, direktoru Siliću na realizaciji velikog infrastrukturnog projekta koji je posljednjih 8 godina prisutan u Hrvatskoj.